Osječkom futuresu vrijednom 10.000 dolara nagradnog fonda nastupit će preko 200 sudionika u ženskom i muškom turniru. Na teniskom centru u Perivoju Kralja Tomislava na rasporedu su kvalifikacijski mečevi u kojima ima i dosta naših domaćih igrača Osječana. Turnir je iznimno važan za sve mlade igrače i igračice kojima će on poslužiti kao važna stepenica u profesionalnom razvoju karijere. Za naše igrače je bitno da osvoje te prve bodove, jer sa prvim bodovima onda u nastavku karijere ne more igrati puno kvalifikacija, ulaze sa par bodova, oni su već u glavnom turniru, što uvelike smanjuje njihove troškove. Turnir je svake godine zanimljiv, pa su tako do same završnice prošle godine došli kvalifikanti koji su izbacili nositelje. Turnir je u muškoj konkurenciji osvojio Džumhur, tadašnji član teniskog kluba Osijek, no ove godine ipak ne očekuje se nešto slično, kažu organizatori. Ove godine imamo i jači turnir, tako da sumnjam da će neko iz kvalifikacija doći do finala, ali ako ima kvalitetu, zašto ne? Jer stvarno su u glavnom turniru i u muškom i u ženskom su dosta jakih igrača. Tako. Po vama je govoriti, možda u muškoj i ženskoj? Pa u ženskoj mi imamo dvije naše dosta dobre igračice i očekujem da ako ne bude u istom dijelu žreba da će doći do finala, to su Akiki i Njirić, a u muškom isto imamo dosta, ja bih evo naglasio Delića kao favorita od naših igrača, ali ima tu dosta kvalitetnih igrača iz Bosne i Srbije, tako da vidjet ćemo. Turnir se po prvi put zove i 70. otvoreno prvenstvo Slavonije i Baranje, što je inače najstariji teniski turnir u Hrvatskoj. Na Osječkom Futuresu bit će puno poznatih imena iz sporta i politike koji će nastupiti na posebnom VIP turniru. Kvalifikacijski mečevi trajaće do utorka kada počinje prvo kolo glavnog turnira, a sama završnica je u nedjelju 2. rujna kada će se održati finala u muškoj i ženskoj konkurenciji.